Na početku svake nam meditacije usmjeravamo pažnju na položaj svog tijela. Želimo ga učiniti poticajnim za meditaciju. I ukoliko je meditacija za vas nešto novo, počnite tako da ili sjednete na stolicu ili legnete na leđa. Ako sjedite na stolici, tada oba stopala stavite ravno na pod. Najvažniji dio tog položaja je su ravna i uspravna leđa, što znači da je poželjno ne naslanjati se na naslon stolice, ako je moguće. Pri tome možete si pomoći time da sjednete na jastučić koji će vam pomoći i namjestite ga tako da vam pomogne da vaša leđa budu ravna. Poželjno je da laktovi budu odmaknuti od tijela kako bi spriječili porast tjelesne temperature, a ruke mogu ili mirovati na bedrima ili ukoliko želite možete ih staviti tako da lijevi dlan obavija desni, a palčevi da su usmjereni prema gore, što pomaže koncentraciji. Usta su zatvorena, a vrhom jezika dotaknite gornje nepce na mjestu iza zubi i na taj način spriječite pretjerano stvaranje sline tijekom procesa meditacije. Ramena su opuštena, prsa prostrana i otvorena. Oči možete potpuno zatvoriti ili ih držati poluotvorenima s pogledom usmjerenim otprilike 1 metar ispred vas. Glava je lagano pognuta prema naprijed i dišite na nos. Ako ležite i ako možete ležati na leđima, jednostavno se opustite i ruke možete udaljiti od tijela i biti potpuno opušteni. I nakon što položaj tijela učinimo poticajnim za meditaciju, usmjeravamo svoju pažnju na motivaciju. Zašto? Zato jer od svih stvari koje ste sada mogli raditi, vi ste izabrali baš nam meditaciju i preslušavanje ove snimke. Zašto? Moramo znati zašto. Pomislite da ste to učinili s motivacijom da smanjite stres u svakodnevnom životu, da smanjite ljutnju i sve negativne emocije koje smatrate neželjenima. Odaberite neku koja vam je posebno neželjena. I pomislite da je motivacija ovog što ćemo sad napraviti upravo smanjenje i uklanjanje te negativne emocije. I pojačavanje koncentracije, samopouzdanja, radosti, životnog entuzijazma, kako bi bili blagotvorni ti procesi i kako bi pozitivno utjecali na vašu dobrobit kao i na dobrobit svih ljudi u vašem životu, vaše obitelji, prijatelja, kolega i svih ljudi u vašem životu. Alat koji ćemo koristiti u ovoj meditaciji je svjesnost. A fenomen na koji ćemo se usmjeriti je disanje. Ova meditacija zove se meditacija prisutnosti uma kod disanja. Radit ćemo 3 kratke serije i u svakom trenutku ove meditacije možete se pomaknuti, možete zaustaviti, možete pauzirati, možete se dignuti. Ako osjetite potrebu, napravite što god smatrate da će biti od najveće koristi za vas. Imate potpunu slobodu, potpuno ste opušteni i to je osjećaj koji želimo da vas prati tijekom cijele meditacije. Pratite ovaj zvuk. Kako nastaje, kako postoji neko vrijeme i kako nestaje. Baš kao i kamenčić kojeg ako zamislite kako je bačen u mirno planinsko jezero koje je jasno. I u trenutku kada kamenčić dotakne površinu jezera,
On počinje svoj put prema dnu. Zato jer nigdje drugdje ne može ni otići. Postanite taj kamenčić i odite sve dublje i dublje u više dijelove vaše svjesnosti. I još dublje. Sve dok ne dotaknete stabilnu i čvrstu površinu na kojoj kamenčić miruje. Podloga jezera je uzrok te stabilnosti i mirnoće. I dok ste tako stabilni i mirni, ja ću vas podsjetiti na nešto što se događa u vašem tijelu uvijek, neovisno o vašoj volji. A to je disanje. Disanje je uvijek prisutno. I ono predstavlja most između uma i tijela. Između tijela i misli. Svakodnevni život i svi događaji koje proživljavamo dovoljno su komplicirani. I zbog toga se u ovoj meditaciji posvećujemo i usmjeravamo pažnju potpuno na jednostavnost i ljepotu disanja. Sada možete dozvoliti samo biti prisutni u vašem tijelu, usmjeravajući pažnju na disanje. I to možete najjednostavnije učiniti ako usmjerite pažnju na dva fenomena, a to je dizanje i spuštanje abdomena u ovisnosti o vašem disanju. I strujanje zraka kroz nosnice. Jednostavno budite u svom tijelu i osvijestite disanje. Neka se svjesnost disanja prelije čitavim vašim tijelom. Od tjemena preko čela, lica, glave, brade, vrata, ramena. I ako u bilo kojem dijelu tijela osjećate napetost, samo udahnite i izdahom otpustite nelagodu iz tijela. Postanite svjesni svojih prsa, abdomena, ruku, nadlaktica, laktova, podlaktica. Svu svoju pažnju usmjerite na pojedine dijelove tijela i osvještavajte ih. Šake, prsti, bedra, koljena, listovi, sve do stopala i nožnih prstiju. Neka potpuna opuštenost prožne vašu svjesnost. Onakva opuštenost koju osoba nakon dugog
napornog radnog dana iskušava kada dođe kući. I kada se opuštenost prelije čitavim tijelom te osobe. Kako bi ovaj proces učinili još plodnijim, možete odabrati točku ili na vrhu abdomena i to 4 prsta ispod pupka ili malo ispred nosnica. Ako ste odabrali točku na abdomenu, pratite disanje dizanjem i spuštanjem abdomena. A ako ste odabrali točku na vrhu nosa, malo ispred vrha nosa, pratite disanje strujanjem zraka. I od svih fenomena u vašem tijelu i izvan vas, fenomen disanja učinite najzanimljivijim fenomenom na svijetu. Posvetite mu potpuno svu svoju pažnju. I možete početi brojati. Udah i izdah. 1. Udah i izdah. 2. Ja udišem. Ja otpuštam. Dah. 1. Ja udišem. I ja otpuštam dah. 2. Prilikom brojanja svu svoju pažnju usmjeravajte na odabranu točku. Brojite do 10. I kada dođete do 10, počnite se vraćati nazad prema 1. Neće proći dugo i nešto će se dogoditi. Pojavit će se misao. Neka emocija, neko sjećanje. Kad god se misao pojavi, bila ona dobra ili loša, nije bitno. Osvijestite je. Ostanite s njom, ne rješavajte je, ne hvatajte se za nju. Pustite je neka nastane, neka postoji neko vrijeme i neka nestane. I vratite svjesnost na disanje i odabranu točku. Učinite točku i disanje najzanimljivijim fenomenom na svijetu. Možete učiniti pauzu 10 sekundi. Otvorite oči. Namjestite svoj položaj tijela. Ravna leđa najvažnije. I krećemo s radošću u sljedeće 3 minute. Svoju svjesnost vratite na odabranu točku i počnite s brojanjem. Udah, izdah. 1. Ja udišem. Ja otpuštam. 2.
kako brojite do 10. Kada dođete do 10, potpuno svjesni disanja, počnite se vraćati prema 1. Možete zamisliti da dok brojite svoje disanje, stojite na obali rijeke. Sve misli koje se pojavljuju, zamišljajte kako plove rijekom. Vi ostajete na obali rijeke, a vaše misli, emocije, sjećanja, sve što vam dolazi u um, a nije točka i disanje, puštajte da ode rijekom. I koliko god htjeli zaustaviti kada rijeka plovi, nije moguće uhvatiti se za niti jednu objekt koji se u rijeci nalazi. Dok stojite na obali rijeke, stabilni, mirni, potpuno svjesni svega oko vas. Kada se makne iz disanja, vratite ga nazad, na točku. Kada se iz pozicije mira pojavi misao, ostavite je da postoji i da postupno nestaje, jer ona će se prirodno umiriti vašim povratkom disanju. Stalno vraćajte svoj um na disanje. I činite to ljubaznošću i ljubavlju majke koja vraća dijete u koljevku nakon što je bilo nestašno i pokušalo izaći van. Još jednu pauzu, 10 do 15 sekundi. Možete otvoriti oči, namjestiti, usredotočiti se na položaj tijela da bude poticajan. I krenimo sa 3. serijom treninga prisutnosti uma kod disanja. Zadnje 3 minute. Vratite svjesnost na disanje i na točku. Počnite s brojanjem. Baš kao što rijekom prolaze misli, sjećanja i objekti koji vam dolaze u um, rijeka se u daljini ulijeva u more. I nakon što se rijeka ulije u more, više nije moguće točno znati razliku između toga koja je voda rijeke, a koja je voda mora. I ako pogledate more u daljini ili ga zamislite,
valovi koji nastaju na moru, nastaju, postoje neko vrijeme i nestaju potpuno prirodno bez vašeg uplitanja, jer nemaju gdje i drugdje otići osim nazad u more. Isto je i s umom. Svjesnošću disanja stalno budite koncentrirani na točku. Dizanje i spuštanje abdomena ili strujanje zraka. Stalno vraćajte i svjesnost na točku. Kada se makne, svjesnost disanja vrati je nazad. Nježno, kao što majka nježno vraća bebu u koljevku. I brojite. Udah i izdah. Do 10. I kada dođete do 10, polako se vraćajte nazad prema 1. I u daljini more, na horizontu, se spaja s nebom. I ne možemo točno odrediti gdje prestaje more, a gdje nastaje nebo. Jer valovi koji su na moru nisu temeljna priroda mora. Oni samo dođu, postoje neko vrijeme i nestaju. Kao što ni oblaci nisu temeljna priroda neba. Prostranstvo je temeljna priroda mora. Prostranstvo je temeljna priroda neba. Baš kao i jasnoća. Meditacijom prisutnosti uma kod disanja koncentriramo se na to prostranstvo i na jednostavnost uma. Koje možemo osjetiti ukoliko postajemo svjesni disanja. Prisutnost uma kod disanja je veliki čin ljubavi prema samima sebi. Isto tako prisutnost uma kod disanja veliki je čin ljubavi i veliki poklon vlastitoj djeci, partneru, kolegama s posla. Zato jer biti prisutan velika je rijetkost i vrlo dragocjena kvaliteta svake osobe. Zato ovo što sada radite, ovu praksu koju sada radite, radite da za dobrobit sebe, ali radite i za dobrobit svih ljudi u vašem životu. Na kraju svake meditacije usmjeravamo energiju, pozitivnu energiju kreiranu ovim procesom. Možete pomisliti da ovu energiju usmjeravate i posvećujete svim vašim budućim iskustvima. Neka budu u prirodi stabilnog, moćnog, hrabrog, samopouzdanog uma, koji je prisutan i svjestan i smiren. I sve to činite na dobrobit vas i svih ljudi u vašem životu.